Jedno od vrlo čestih pitanja s kojima osobe oboljele od malignih bolesti dolaze stručnjacima mentalnog zdravlja je pitanje jesu li njihove reakcije normalne. Dakle, to pitanje normalnosti je ono koje se vrlo često poteže nakon spoznaje o postojanju maligne bolesti. Važno je naglasiti da je gotovo svaka reakcija nakon te spoznaje vrlo uobičajena, vrlo normalna i vrlo prirodna. Kada ljudi saznaju da imaju dijagnozu maligne bolesti, odnosno da boluju od raka, vrlo je očekivano i normalno da će biti uplašeni, da će osjećati tugu, žalost, potištenost, možda biti bezvoljni, osjećati ljutnju, krivicu, možda i nekakav osjećaj srama koji ih onako iznutra izjeda. I sve su te emocije koje se mogu javiti u naletima, mogu doći jedna za drugom, izmjenjivati se i važno je znati da su one prirodne i normalne. Vrlo često se također govori kako u liječenju od malignih bolesti valja biti pozitivan. I to je točno. Itekako valja imati vjeru u dobre ishode liječenja i u našu mogućnost da se možemo nositi sa svim zahtjevima koje liječenje stavlja pred nas. Također je važno vjerovati da osoba može održati dobru kvalitetu života. No s druge strane, neizmjerno je važno da pazite da ne potiskujete svoje emocije. Dakle, da ta pozitiva koju osjećate zapravo ne makne onu pravu emociju koja stoji ispod. Zato je lijek u cijeloj toj priči, odnosno nekakva preporuka koju možete dobiti od psihologa, da zapravo pustite emocije da postoje, da ih dozvolite sami sebi, da ih prepoznate i zapravo se naučite upoznati s njima i živjeti zajedno s njima. Jer i one su dio našeg života i važne su u našem svakodnevnom funkcioniranju. Tako da je preporuka uvijek ne potiskivati emociju u tijelo, već ju pustiti van, prepoznati i živjeti dalje s njom.